Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Baris Baktaš je bukvalno izbacio vatru. Zavjesa otvara tajne. U životu zgodnog glumca, atraktivan i uspješan glumac Baris Baktaš u intervju koji je dao izjave koje su pogodile dnevni red kao bomba. Baktaš, koji je osvojio srca miliona popularnom televizijskom serijom Krvavo cvijeće osveta, ovaj put je privukao pažnju svojim privatnim životom i odgovorima na kritike. Iskreno govoreći tokom intervjua, glumac je konačno razjasnio pitanje koja se dugo postavljala. Dakle, šta se dešava u privatnom životu Barisa? Nisam bio veseo kao moj otac prije nego što sam se oženio. Na početku svog intervjua Baris je podijelio nepoznate aspekte svog života sa svojim obožavateljima koji su ga prvi put sreli. U ovom intervju, koji su željno iščekivali njegovi fanovi, Baktaš iznio mnogo emotivnih detalja o svojoj porodici, a posebno o ocu. Zgodni glumac je priznao da je odrastao uz očevu radost u djetinjstvu, ali istu sreću nije imao da nađe u mladosti. Kada sam bio samac, nisam bio tako veseo kao moj otac. Uvijek sam bio u potrazi za životom, rekao je Baris. Izrazio kako mu se život promijenio nakon braka. Sljedećim citatima. Nakon braka ponovo sam prihvatio život, naučio sam da se smijem sa svojom ženom. Jedina osoba koja stvara osmjehuje se i zagrijava moje srce. Sa njom sam pronašao dijelove koji su mi nedostajali u životu. Smijem se vijestima o razvodu o meni. Nakon ovih iskrenih priznanja Baris Baktaš, bilo je neizbježno da će odgovoriti na optužbe za razvod koje su se često pojavljivale na društvenim mrežama i u svijetu časopisa, posebno u posljednje vrijeme. Tvrdnje da je glumac bio u svađi sa suprugom i da je čak na ivici razvoda šokirali su njegove obožavatelje. Međutim, Baris je u potpunosti demantovao ove vijesti. Smiješeći se, rekao je, ova vijest se objavljivala godinama, baš kao i vijest o smrti poznatih ličnosti. Glasine o razvodu o meni nikada ne prestaju, ali iskreno ove lažne vijesti me čine još poznatijim, našalio se. Dok je Baktaš naglasio da je imao sretan brak sa suprugom, naveo je da su takvi tračevi ni na koji način nisu utjecali na njegovu porodicu. Veoma smo ujedinjeni. Ova vijest samo jača našu ljubav unutar porodice, rekao je. Baris Baktaš je odgovorio, sada je došlo vrijeme, osjećam da imam moć da ostvarim ovaj san. Nova pjesma iznenađenja u decembru će se sastati sa svojim obožavaocima. U posljednjem dijelu intervjua Baktaš izrazio interesovanje i za muziku i za glumu, te je svojim obožavaocima iznio dobre vijesti. Baktaš, koji je nagovijestio da će novu pjesmu objaviti u decembru, uzdržao se od davanja mnogo informacija o detaljima. Muzika je oduvijek bila dio mog života, ali sam čekao pravi trenutak da je podignem na profesionalni nivo. Sada sam uzbuđen što ću sa svojim fanovima pokazati potpuno drugu stranu sebi, rekao je. Dodatno povećavajući uzbuđenje svojih obožavatelja. Posljednja riječ, moj odgovor na kritike je da živim svoj život. Baktaš, koji nije oklijevao da govori nekim svojim fanovima koji su ga kritikovali tokom intervjua, vrlo je jasno govorio o ovoj temi. Glumac, koji je često na meti kritika, posebno u društvenim mrežama, rekao je: biti kritiziran je neizbježan dio biti poznata osoba. Međutim, živim svoj život za osnovu tuđih komentara. Život nije za one koji kritikuju. To je pravo onih koji to živi punim plućima. Ove Baktašove izjave još jednom su otkrile snažan karakter koji ima. Obraćajući se svojim fanovima na kraju intervjua, Baris Baktaš je rekao: želio bih da se zahvalim svim svojim fanovima koji su me podržali i rasvijetlili moj put. Veliko mi je zadovoljstvo da podijelim ovo putovanje s vama, rekao je on. Šaljući toplu poruku svojim fanovima, ove izjave zgodnog glumca izazvale su veliki odjek, kako u svijetu časopisa, tako i na društvenim mrežama. Sada svima ostaje samo jedno pitanje. Kako još iznenađenja nam Baris Baktaš sprema sa svojim novim projektima i muzičkom karijerom? Vrijeme će pokazati, ali jedno je sigurno. Oluja Baktaš ne pokazuje znake popuštanja. Veliki pozdrav!